Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i ministar obrane Ante Kotromanović pod povećalom su povjerenstva o sukobu interesa. Predsjednica zbog humanitarnih donacija, a Kotromanović zbog leta na Mali Lošinj. No povjerenstvo je i o drugima danas raspravljalo. Povjerenstvo o sukobu interesa odlučilo je pokrenuti postupak protiv predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Ona je za izbornu promidžbu dobila više od 1.100.000 kuna, a novac je odlučila donirati u humanitarne svrhe. Dužnosnica je isto i napravila na način da je svu naknadu prebacila na račun svoje nekadašnje stranke. Jer političke stranke imaju status pravnih osoba, pa će Hrvatska demokratska zajednica prema uputama dužnosnice uplatiti cjelokupan iznos humanitarnim institucijama, a da pritom neće morati dati 40% poreza. Sporno je što je predsjednica odlučivala o tome kome će HDZ donirati taj novac, što je izvan njezine ovlasti. Predsjednica Republike ponosna je što su sva sredstva zakonito donirana onima najpotrebnijima, iako ih je mogla zadržati za sebe. Budući da ničim nije dovela u pitanje načela obnašanja javne dužnosti, predsjednica Republike opet će učiniti isto. Postupak je pokrenuti protiv ministra obrane Ante Kotromanovića zbog leta privatnim zrakoplovom na Mali Lošinj u studenom prošle godine. U tržišnoj vrijednosti od 28.500 kuna bez naknade od strane privatnog subjekta kao nedopuštenog dara u smislu odredbi članka 11. Ministarstvo obrane na ovu je odluku odlučilo odgovoriti šutnjom. Zoran Milanović navodno je pogodovao rođacima u davanju kredita HBOR-a za autopraonu koja je u vlasništvu Šogorice Ivane Milanović. Uvidom u povijesni izvadak istog trgovačkog društva utvrđeno je da je Ivana Milanović, supruga brata dužnosnika, prestala biti osnivač tog trgovačkog društva kojim se u cijelosti prenosi ovaj poslovni udio u trgovačkom društvu sa Ivane Milanović na Vesnu Glugak. U sukobu interesa nije ni Tomislav Karamarko zbog korištenja luksuznog Mercedesa te zbog udjela u trgovačkim društvima koja su poslovala s državom. A Siniša Varga kažnjen je u iznosu od 20.000 kuna zbog dva slučaja. Jedini koji se danas pojavio bio je Vedran Mornar i to zbog boravka u Koreji. Onda ja doista nisam sa svojim stažem ministra 3 mjeseca u to vrijeme smatrao da trebam ići osobno provjeravati ko će platiti smještaj. Mornar je tek na odlasku iz hotela shvatio da mu je smještaj platila tvrtka Samsung. Povjerenstvo je utvrdilo da ministar time nije primio nedopušteni dar. Marko Hadžur, N1 Zagreb.